Australija se ispričala žrtvama politike prisilnih posvajanja. Bebe su oduzimane uglavnom maloljetnim ili nevjenčanim majkama i dane na posvajanje. Tako je prema nekim procjenama oduzeto oko 225.000 novorođenčadi. Sve se to događalo pod paskom države od 50. do sredine 70. godina prošlog stoljeća. Zbog društvene stigme koja je tada pratila žene koje su ostale trudne, a nisu u braku, obitelji su ih slale rodbini ili u kuće koje su vodile vjerske organizacije. Bile su prisiljene dati pristanak na oduzimanje djeteta. Vama, majkama koje je izdao sustav koji vam nije dao izbor, izložio vas manipulaciji, zlostavljanju i nebrizi, ispričavamo se. Ispričavamo se vama, majkama kojima je uskraćeno pravo da budete obaviještene o svojim pravima i da na osnovu toga možete dati svoj pristanak. Danas su vam lažna obećanja. Svako dijete, svaka dječja kolica. Gledala sam da vidim je li to moje dijete, sliči li na mene, sliči li na oca. Svako dijete osobu, kako su godine prolazile. Nikad nisam prestala tražiti. Teška obiteljska drama u selu pokraj Zaprešića. S jedne strane majka dvoje malodobne djece, inače žrtva zlostavljanja bivšeg supruga. S druge, sustav, odnosno centar za socijalnu skrb koji temeljem sudske odluke djecu želi odvesti u dom. Ovrhu su spriječila sama djeca koje su na rubu iznemoglosti od plaća i držanja za majku odvedena liječniku. No njihovoj drami tu nije kraj. Jasmina Kos. Dobre, ne možete mi nigdje biti drugdje najbolje nego kod mame. Kod mame mi je najbolje. Vrište, a institucije ih ne čuju. 11-godišnja djevojčica i 13-godišnji dječak drže se majke dok policajci čekaju da ih odvedu u dom. Pozilo im je od plaća, odvedeni su doktoru, ovrha je odgođena. Odgođena je radi ovoga na zahtjev ovrhovitelja. Majka u šoku objašnjava. 2005. zatražila je rastavu od osuđivanog obiteljskog nasilnika koji ju je tukao ispred djece. Brakorazvodna parnica trajala je 7 godina. Od žrtvi nasilnog muža, kaže, postali su žrtve sustava. Djeca za vrijeme nasilja morali izostajati i ići na mnogobrojna vještačenja, satima ispitivanja, da je meni dijete završilo na hitnu. Mišljenje djece... Sustav očito nije uzeo u obzir. Sud je dva put presudio, djeca ostaju s majkom, a onda treći put moraju u dom, jer vještakinja tvrdi majka djecu emocionalno zlostavlja. Kod te iste vještakinje, ranije na privatnu terapiju dolazio nasilni suprug očajne majke. Sam rekla da mora ići, ali su se oni držali i za mene nisu se dali, vikali su, vrištali su, plakali su. Kada sva djeca slave Uskrs sa svojim obiteljima, moju su djecu htjeli staviti u dom i sad pri kraju školske godine oni bi trebali mijenjati novu školu, novi život. Djeca su inače u školi uspješna, djevojčica je najbolja u generaciji, a pedagoginja, pedijatrica i nekoliko neovisnih stručnjaka tvrde odvođenje u dom katastrofalna je pogreška. Ravnateljica nadležnog centra za socijalnu skrb poručuje. Svi sudionici ove nesretne životne priče trebali bi imati elementarno povjerenje u odluke nadležnih institucija. Ustavni sud utvrdio je da je nadležni centar za socijalnu skrb postupio ispravno, svaki daljnji komentar bio bi suvišan. Žele li, ne znamo, no mišljenje mogu promijeniti. Centar za socijalnu skrb kao predlagatelj može tražiti hitnu i izmjenu te svoje odluke. To naravno može i mama, ona to i hoće napraviti. Ja se nadam da će ovo biti, da se sve to još jednom preispita, evaluira nezavisno od Europskog suda, da se ovakve situacije ne ponavljaju. Majka ne odustaje, slučaj je poslan i Europskom sudu za ljudska prava. Otac je registrirani zlostavljač, no sudskom odlukom određeno je kako djeca ne mogu živjeti ni s majkom, iako oni to žele. Njima je danas trebala biti provedena ovrha i trebali su biti smješteni u dječji dom. U cijeli slučaj uključile su se babe, smatrajući sudsku odluku nepravednom, žaliće se Europskom sudu za ljudska prava. Odvođenje djece, 13-godišnjaka i 11-godišnjakinje, u dom privremeno je odgođeno. Zbog stresa koji su danas doživjeli, 11-godišnja djevojčica i 13-godišnji dječak noć ipak neće provesti u dječjem domu. Odgođeno je radi ovoga na zahtjev ovrhovitelja, pa ćemo slučaj kasnije obavijestiti ovoga stranku. Kako su dalje koraci? Ne mogu vam o osobnom predmetu ništa više reći. Ja sam rekla da mora ići, ali su se oni držali i za mene nisu se dali, vikali su, vrištali su, plakali su, nisu se nikako dali. Dalje.
Njihov plač čuo se iza zatvorenih vrata. Nisu se dali od majke. Prizor je bio potresan za sve prisutne. Ovrha je posljedica pravomoćne sudske odluke. I ocu i majci oduzeto je pravo da djeca žive s njima. Majci je u pomoć priskočila udruga Babe. Ono što mislim kao pravnica, kao odvjetnica, da ovako grube intervencije u roditeljsku službu zaista zahtijevaju grubo propuštanje na strani djeteta. Babe smatraju da je djeci s majkom dobro. Njihova soba otkriva njihove izvannastavne aktivnosti. U imeniku redaju četvorke i petice i vode uobičajeni dječji život. Ali oni su već prošli više od svojih vršnjaka. Znaju kako izgleda život s ocem zlostavljačem i prolaza kroz višegodišnju brakorazvodnu parnicu roditelja. A već dugo podvrgnuti su brojnim terapijama i vještačenjima. Prošli smo sve moguće sudove, sve moguće institucije, nekoliko vještačenja. Djeca za vrijeme nastave morali izostajati. Iz Zaprešićkog centra za socijalnu skrb priopćenje. Svi trenutačni sudionici ove nesretne životne priče trebali bi imati elementarno povjerenje u odluke nadležnih institucija, budući da su svi pravni lijekovi od strane roditelja iskorišteni, uključujući žalbu Ustavnom sudu RH koja je odbijena i koja je utvrdila da prava obitelji nisu narušena tijekom provođenja prethodnih postupaka. Babe će parnicu sada voditi pred Europskim sudom za ljudska prava. Pratili ste Treći dnevnik, ostanite uz Vijesti iz kulture. Ugodan nastavak večeri.